da je trebalo i vremena i ekipi da se privikne na mene i meni na sve što se dešava. Na kraju, u zadnjih od 6. mjeseca u 10 utakmica za Dinamo sam odigrao svega 9 minuta. Trebalo mi je i vremena da dođem na razinu fizičku, da mogu odigravati na svojem maksimumu i mislim da sam tek sad dosegao taj nivo koji sam htio. Bilo je teško i meni biti strpljiv jer sam uvijek htio od sebe najviše. U nekim utakmicama to nije išlo i krivio sam se i opterećivao, ali evo, nekako kroz taj rad i u tišini tu na našem stadionu, dok nas niko ne gleda, uspjeli smo izrasti u ozbiljnu momčad. Nije bilo lako. Na početku ekipa je bila u toj jednoj krizi, ja bih rekao. Ja sam baš došao nakon Kluža, nakon te nesretne utakmice, to jest primjerenog pogotka u zadnjim minutama, iz jedne atmosfere u Zagrebu gdje je Dinamo tamo osigurao grupu Lige prvaka. Iz jedne euforije sam došao u situaciju gdje smo bili predposljednji ili posljednji na tablici i sigurno nije bilo lagano, ali eto, momčad je nekako krenula rast, krenula je spajati neke konce igre, jer mislim da u tim trenucima nismo dobro izgledali, nismo ni igrali onako kako smo htjeli, ali smo osvajali bodove i onda nam se opet desio taj niz od 3 utakmice, opet kažem nesretne, puno kartona, puno primjenih pogodaka u zadnjim minutama, nekih čudnih odluka i naših i sudačkih i 11-teraca i svega je tu bilo, ali evo opet izdigli smo se i nakon toga i mislim da tek sad počinje ono što Maribor zapravo treba biti. Što sam napomenuo već par puta u razgovorima, to je taj ofenzivan napadački nogomet s puno prilika, s puno kombinatorike, na kraju krajeva i golova. I evo, drago mi je da sam uspio pomoći ekipi u tom dijelu i evo, s puni samopouzdanja čekamo preostale 3 utakmice. To je evo već moja navika od kad sam počeo igrati seniorski nogomet. Slavio sam tako golove gdje god sam igrao, nema tu nikakve skrivene poruke, to je jednostavno iz najdraže serije moje i suprugine. Od tad već tako slavim dugi niz godina i evo, to je neki simpatičan detalj da se sjetimo toga. Malo je specifična situacija gdje većina prvenstava se više ne igra. Mislim da smo tu trebali ostati psihološki jaki u glavi dok su većina igrača, pogotovo iz moje rodne države, na odmoru. Mi smo se ipak morali opet vratiti, napraviti taj mini ciklus, ajmo reći, priprema nekih za te zadnje 3 utakmice, ali ono što nama sigurno odgovara to da su sve te 3 utakmice zapravo domaće utakmice gdje smo mi u jednom naletu samopouzdanja, ali isto tako to nas poziva na oprez da se ne smijemo puštati jer smo svjesni kako prolaze ekipe u Sloveniji kada nisu na svojoj maksimalnoj razini. To smo puno puta pokazivali i mi, ako nismo bili na toj razini gdje trebamo, tako smo i prolazili. Isto tako vidimo da jedan Bravo uspije zabiti 6 komada Olimpiji u jednoj utakmici. Olimpiji koja znamo u kakvoj je formi, prema tome to je još jedna mjera opreza, zapravo poziv da svi ostanemo glavama unutra i da ne pomišljamo na opuštanje. Nemam ništa protiv, mene lijepo igram, mogu reći da sad stvarno uživam, ekipa igra jako lijepo, doživjeli smo i povratak par starijih igrača, iskusnijih koji nam sigurno dobro dolaze i ta širina rostera da kada pogledate sastav Maribora i klupa izgleda jako dobro. Zadnjih par utakmica, prema tome zašto ne.